da pojednostavim, znači pacijente su naše kolege trebale između intervencija su trebali pregledavati upale grla. To je bio jedan od razloga zbog kojega mi je evo u petak, to jest 11.1. napisana opomena pred otkaz koju sam preuzeo u sandučiću 18.1. Što je razlog ove današnje konferencije? Znači, Zavod za hitnu medicinu je Bjelovarsko-bilogorske županije. Krajem prošle godine je isporučena su mu dva nova vozila za ispostave Bjelovar i ispostave Daruvar. Početkom godine, znači u prvom mjesecu, tamo 5.6.1. Kada su kolege stavile u funkciju vozilo u Daruvaru, nakon prve intervencije su shvatili da nešto nije u redu sa obesom, da pacijenti, to jest drugi pacijent kojeg su vozili, jako odskače od samog ležaja. Vozilo se pacijenta sa infarktom miokarda od Daruvara do Pakraca, gdje vozilo nije smjelo ići brže od 50 na sat i taj pacijent je umjesto 10 minuta vožen do bolnice u Pakracu 20 minuta. Hvala Bogu, pacijent je uspješno se oporavio nakon tog infarkta, završio je u Slavonskom Brodu, nakon toga se vratio u Pakrac i on je sve to posvjedočio, možemo reći, i javno prije nekoliko dana.